Dobar dan. Evo nas na selu u posjeti Centru za zaštitu životinja i prirode Kej sa Marijanom. Tako je, i Bubom. I Bubom. Pa, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste nam došli. Pa evo, došli smo malo kod vas na selo. Ispričavamo se na malo zvukova sa strane, ali mislimo da je ovako zdravije, prirodnije. Apsolutno. Nego biti u nekakvom izoliranom studiju. Slažem se. Pa koristim priliku, naravno, na lijepi, prekrasan dan izaći van. Pa Marijana, evo za početak, kad smo već ovdje došli, gdje smo došli? Došli ste, znači, u jedno mjesto blizu Popovače. Ovo je naš mali centar za zaštitu životinja i prirode Kej. Mjesto gdje smo, mi smo sada na relaciji zapravo Zagreb-centar, dok se ne preselimo ovdje full time, ali još smo sada u radovima, moramo završiti još neke i nastambe i za životinje i za ljude, da bi mogli biti tu non stop, da bi zapravo mogli biti s njima i svi se doseliti. I onda tako kroz koji mjesec planiramo biti tu za stalno i bit će otvorena vrata, bit će pozvani i ljudi, volonteri će nam se moći pridružiti u raznim aktivnostima, ali i svi zainteresirani naravno koji žele zapravo doživjeti međusoban sklad čovjeka, životinja i prirode, to su oni ljudi koje zapravo želimo ovdje da dođu i da to dožive, jer toga u gradu nažalost nema, a mislim da je to jako potrebno jer mi smo se previše kao vrsta odvojili od prirode, ne shvaćamo zapravo da to može biti samo pozitivno iskustvo, to vraćanje prirodi i malo da shvatimo da smo svi dio jednog istog svijeta i jedne iste priče, da ne moramo raditi razlike između nas, drugih vrsta prirode. Svi možemo živjeti u međusobnom skladu. Kad pričamo o početcima, Marijana, kako je zapravo cijela ta ideja krenula? Otkud si krenula u ovaj cijeli svijet? Pa ja sam počela s nekih 13 godina volontirati u azilima za pse. I ko mala sam još bila fascinirana sa Tarzanom, pa onda kasnije sa Jane Goodall, pa onda gorile u magli. Cijelo vrijeme je bila ta neka priča, onda znala sam da želim raditi sa životinjama i pomagati životinjama. I prije jedno 5 godina smo u Zagrebu pokrenuli udrugu Stop specizmu, jer smo tada htjeli da se pročuje malo za taj termin specizam, što znači da diskriminacija na osnovi vrsta species. Jel? Dakle, vjerovanje da su ljudi inferiorni, to jest da su životinje inferiornija bića, samo na temelju njihove vrste. Ili recimo prepoznajemo da psi i mačke jesu osjećajne, jesu misaona bića, ali radimo proizvoljnu razliku prema svinjama, kravama ili kokošima i radimo zapravo sebi u glavi te nekakve razlike, da jedne životinje mazimo i volimo i poštujemo i onda sjedamo doma za stol 3 puta dnevno i druge konzumiramo. A moralno nema nikakve razlike, svi su jednaka misaona živa svjesna bića, samo smo mi kroz stoljeća već i tradicije i navike napravili te razlike. Zato smo htjeli početi pričati zapravo o tom specizmu i na neki način natjerati ljude da razmisle o tim nekim stvarima, jer u mainstream medijima danas teško da ćete o takvim temama čuti, a kamoli malo više promišljati. Znači, to mora dolaziti od građana, iz nekog civilnog sektora, od ljudi koji se time bave, da bi zapravo šire mase počele razmišljati o tome. Međutim, kako smo mi bili u Zagrebu, dosta smo limitirani prostorom, nismo imali nikakav službeni prostor, nego smo sve radili od kuće, baš volonterske, iz ljubavi jer smo to htjeli, to je jedan naš mali projektić bio. Tako da nismo mogli ni puno životinja tamo ni imati ni spašavati. Mi imamo naš čopor od sada 6 mačaka i 2 psa. Ideš. I bilo je to je bilo i kunića i ptica i kornjača i puno još pasa i mačaka na privremenom, koji su onda kasnije otišli u novi i u stalni dom. Ali nije to bilo to. Znači, nama je uvijek bila želja napraviti baš ovako nešto. Mm-hmm. Da imamo u skladu sa prirodom i sa životinjama. A isto tako, znači, to kad sam volontirala s 13 godina, kad sam počela u Novoj Arci volontirati, tamo je bio jedan pas koji se zvao Kej. I ja sam se zaljubila odmah u njega, iako svi su naravno tamo predivni i ne možete izabrati gdje god dođete u azil, zaljubite se u sve. Ali jedan tebe prepoznao. Ali on baš mene, smo se kliknuli. Par tjedana nakon toga udomili smo ga za stalno, završio je kod nas. I nažalost, on je dosta mlad umro, s nekih 5 godina, jer je imao nekih problema sa srcem i sa plućima. Ne znamo kakav je život imao prije.
Ali uglavnom to je ono dosta traga ostavilo na mene i rekla sam jednog dana mi ćemo imati ono neki oblik utočišta, azila, pomagat ćemo i dalje životinjama i to će se zvati Kej. Kej, aha. I tako je ta priča zapravo, ono, ok, bilo je prvo stop specizmu, 5 godina i onda smo odlučili jednostavno idemo. Idemo u prirodu, idemo se maknuti iz Zagreba, idemo raditi direktno sa životinjama, direktno s prirodom. Dosta je ono samo u teoriji promocije nečega jer ljudi to ni ne vole. Ljudi vole vidjeti konkretne rezultate i konkretne primjere. Pa ajmo mi biti taj primjer o kojem cijelo vrijeme pričamo. Da. Ako pričamo da je to moguće, da bi ljudi trebali na taj način živjeti, da je moguć taj sklad između svih vrsta, idemo mi biti taj primjer i neka ljudi mogu doći sami ovdje, neka se uživo uvjere u to, da to nije samo teorija, da je to jasno, moguće i u praksi. Jasno, da. I tako je zapravo došlo do ove priče da smo sad Centar za zaštitu životinja i prirode Kej. I dalje, znači, nas je troje zapravo koji smo full time u tome. Aha. I naš čopor od nas 8, plus još ne, tu evo, povremenih tu je, životinja. Tu je još jedan member isto full time, jel Buba da? Buba i Bola su zapravo zaštitna lica, ono, one su za postere kak je lijepo biti na selu, ne? Da. Tako da evo i sad kroz par mjeseci kad to sve završimo bit ćemo tu i full time i onda imamo još puno planova i aktivnosti, ali naravno nastavit ćemo i s ovim dijelom u Zagrebu, recimo projekcije filmova, nekakve radionice kuhanja, to ćemo isto tu preseliti, to ćemo vidjeti kasnije. Ovaj online dio isto koji snimamo, video, kuharice, reportaže koje radimo, sve korisne informacije koje imamo i tu, znači nekakva primarna saznanja, budući da smo sada tu zaista direktno. Ali i informacije koje imamo od prije, znači istraživanja neka koja smo i mi provodili, istraživanja izvana koja prevodimo i koja analiziramo, to će sve biti na našoj web stranici, tako da neovisno o tome gdje smo, opet nam je u cilju te informacije plasirati, tako, da je to ljudima uvijek dostupno, jer bez informacija nema ništa, ni problema, znači to nam je onaj najbitniji dio. Što se tiče zapravo ovog centra, znači njegov zadatak je zaštita, sama riječ govori, dakle prirode i životinja, odnosno životinja prirode ili kako sve već, zajedno. Kakve su vam zapravo nekakvi hajde recimo nekakva mala budućnost, ako smijem ono otići u nekakvu budućnost. Dobro, želite sad ovdje dovesti to na nivo funkcioniranja da možete stalno biti. Što želite dalje postići? Što su vam nekakvi onako kraći, duži stilj, dugoročni ciljevi? Pa ovako kažem, znači nas je troje i to je zapravo naš ono mali projekt koji radimo čisto iz ljubavi i iz potrebe. Ne mogu reći da ćemo mi sad tu raditi nekakvo sklonište gdje će tu biti 500 životinja, jer na tom nivou ni nismo, niti smo išli sad tražiti od nekih jedinica lokalne samouprave ikakve financije. Možda ne kažem da jednog dana ne budemo, naravno. Ali nije nam sad primarno otvarati još jedan azil ili još nešto tako. Znači ono što mi želimo je imati zaista edukaciju. Edukaciju da ljudi i pogotovo djeca mogu dolaziti ovdje i mogu saznati stvari i vidjeti stvari koje u gradu jednostavno ne mogu. Mislim, današnja djeca ne znaju kako izgleda krava, misle da je krava ljubičasta kao što ju vide u reklami. Ali to je užasno tužno jer na televiziji nažalost neće vidjeti sadržaja koji je evo ovakve scene. Možda hoće na nekim alternativnim kanalima, ali nažalost u mainstream medijima neće. Znači želimo taj edukativni dio pružiti i nekakve konkretne radionice, šta mislim po time. Recimo izrada kućica, hranilišta za mace, za ptice. Te hranilice za mace su jako korisne stvari u gradu jer imate jako puno mačaka. Mačke su dosta snalažljive i mogu preživjeti u gradu, ali ipak problem im je pronaći hranu i ponekad bilo bi dobro da imaju neko sklonište kad je zaista loše vrijeme. Znači možete raditi, to smo mi snimali isto tutoriale kako napraviti besplatno od kartonske kutije zimsko sklonište, to mini vanjsko sklonište, tako ga mi zovemo, za mace. Isto tako za ptice možete napraviti hranilice, to su sve stvari koje možete postaviti i po gradu, pogotovo u ovim sredinama koje su malo van centra i van tih jako prometnih zona. Znači tu želimo ljudima zapravo pokazati da nije loše
ako ne možete napraviti sve odjednom. Mm-hmm. Realno je da ne možete vi spasiti, ne znam, 500 pasa, jer doći će 500 novih, pa će doći, znači ne možete, možete tako ići samo u krug. No, možete utjecati na nečiji ali mozak, na ono na što možemo utjecati, ajmo pomoći, ajmo tako početi od svoje nekakve lokalne sredine, mm-hmm, od svoje obitelji, od svojih prijatelja, od svog kvarta, pa ćemo onda ići dalje. Mm-hmm. Znači, mi isto tu ćemo imati naš čopor, oni su dio naše obitelji, oni ne traže dalje domove, mm-hmm, ali nam je u cilju zapravo pomoći životinjama iz naše ovdje sredine. Pritom ne mislim da ćemo sad pripitomljavati životinje, jer to nije za njihovo dobro. Znači, da, životinja što više divlja, što može što više može zapravo bez čovjeka, to je za nju bolje. Jasno. Ali ima ovdje isto tako područja i staništa koje želimo očistiti i obnoviti, mm-hmm, upravo zato da očuvamo tu divljinu životinja, da one ne moraju dolaziti blizu ljudi, tako jer je, to da često ne završi baš dobro za njih. Da, da. Znači, u cilju nam je u principu ta edukacija, istraživanja, mm-hmm, promatranja životinja, jer smo tu u blizini jednog zaštićenog područja za životinje, a sve to zato što želimo i dobiti nekakve relevantne informacije o zaštiti životinja, a da bismo mogli štititi životinje, prvo trebamo znati što im je uopće u interesu. Mm-hmm. Da bismo to saznali, moramo ih upoznati. Jasno. I sad dosta tog te diskriminacije o kojoj sam malo prije pričala, o specizmu, to dolazi od ljudskog nepoznavanja životinja, jer smo mi, neki od nas, uvjereni da oni nisu osjećajna bića, da oni nisu misaona bića, ali mi zapravo jako malo znamo o njima. Mm-hmm. Kada bi ih mi bolje upoznali, kao što upoznajemo svoje pse i svoje mačke, naravno, onda bi, malo i promijenili te stavove prema njima. Tako da mislim da je to najvažniji dio, pružiti informacije, pružiti što više primarnih informacija, pružiti mjesto gdje ljudi mogu doći, uvjeriti se da to nije ništa nerealno i da je to izvedivo i da se može živjeti na ovakav način u mirnom suživotu, bez iskorištavanja. Hajmo sada pogledati zapravo kako je ovdje. Vidjet ćete jedan mali kratki prilog gdje ćemo nas dvoje proći kroz ovaj prekrasan kutak za ljude, životinje i prirodu. Tako. Sad ćemo malo proći kroz centar da vidite gdje je šta bilo i gdje će šta biti. Prvo, tu imamo jednu kućicu za ptice. Baš za nju smo snimali i tutorial kako od recikliranih i odbačenih materijala napraviti nešto novo i korisno. Znači, jedna od djelatnosti centra, osim primarne edukacije i istraživanja, je i recikliranje raznih materijala i pravljanje novih korisnih stvari. Ovo ovdje je recimo jedna hranilica koja se inače koristi za ovce. I tu se unutra stavlja sol, jer ovcama uvijek treba dodatne soli. Međutim, mi ovdje nemamo ovce, pa ćemo ovo iskoristiti kao hranilicu za ptice. Ovaj dio ćemo samo maknuti, postaviti krović, možda i zatvoriti sve, napraviti rupu i imat ćemo novu hranilicu i kućicu za ptice. Ovdje imamo i bunar. I jedan od ciljeva isto tako našeg centra je ta zaštita prirode, znači da ne koristimo nove i ne crpimo nove resurse iz prirode, nego da iskoristimo ono što imamo. Tako da koristimo vodu isključivo ovdje iz bunara. Imat ćemo ovdje i obnovljive izvore energije, ovdje ćemo postaviti solarne panele. I cilju nam je stvoriti jednu zapravo samoodrživu ekološku zajednicu. Evo, ovo je naš mali vanjski ured trenutno, dok ne uredimo unutra, onda ćemo biti ovdje za stalno. Ovo je recimo ploča sa svim našim korisnim materijalima, nešto su naši, nešto su drugi korisni materijali. Ovdje recimo imamo dosta o zaštiti prirode, ovdje imamo o zaštiti životinja, a ovdje imamo i o zaštiti ljudi, jer su to zaista isto korisne informacije koje teško dolaze do mainstream medija, a dosta su bitne. Evo, imali smo prije 2 godine poplave sa jako velikim štetama i mislim da treba pričati o prevenciji, o zaštiti ljudi također, pa i te informacije nudimo i ovo isto sve nudimo na našoj web stranici. Ovo ovdje je velika štala u kojoj su prije držane životinje, normalno kao što to na selu biva. Međutim, mi kako smo došli, doslovno smo pokidali i izvadili van sve ograde. Te ograde ćemo sada iskoristiti za nešto novo, opet da ih ne bacimo, ali će biti kao ograde koje će služiti da štite životinje, a ne da ih štite do
smrti, jel? Kao što je tu bilo. A ovaj prostor će postati veganska radionica, odnosno tu ćemo imati radionice kuhanja, gdje će biti pozvani svi zainteresirani, gdje će moći naučiti nešto novo i korisno. A gore ćemo isto tako imati ovaj dio gdje ljudi mogu prespavati ako žele dulje ostati ovdje u centru. Ovo su dakle te ograde koje smo pokidali van iz štale, ali koje ćemo iskoristiti za nešto pozitivno i za nešto korisno. A ovdje imamo hrpu materijala koji možda izgleda kao smeće, ali on se zapravo da reciklirati i iskoristiti. I njega ćemo koristiti za izradu nastambi za male životinje, poput kućica za ježeve, kućica za ptice, vanjskih skloništa za mace i takvih stvari. Ovdje imamo gnojnicu koju smo dio već odnijeli u donji dio vrta, jer ćemo se ovdje baviti i poljoprivrednom, odnosno imat ćemo jedan ekološki OPG. Ovdje recimo imamo primjer toga šta se dešava kad čovjek baca plastiku u prirodu. Znači ovo je iskopano iz zemlje i možemo vidjeti da ta plastika se ne razgrađuje tisućama i tisućama godina. Dakle, mi u svom vijeku nećemo doživjeti da se to razgradi. Problem najveći s plastikom je taj što doslovno gdje je plastika, tamo nema života. Znači, bila ona na zemlji ili u vodi, tamo nema života. Užasno je štetna. Ne samo što ništa ne raste, naravno, ne raste zemlja, nema zemlje, ne raste trava. Ako je u vodi, životinje se mogu ugušiti, mogu je zakačiti, mogu misliti da je hrana i mogu zaista umrijeti od toga. A isto vrijedi i za životinje koje žive pod zemljom, recimo poput krtica, koja može naići na neki ovakav komad i može se ozlijediti. Znači, zaista tu plastiku bi trebalo izbaciti iz života, a ako je već ne možete izbaciti, onda je barem reciklirajte i nemojte ostavljati u prirodi. Evo nas u voćnjaku, također jedan ograđeni poseban dio u kojem planiramo držati ove manje životinje, recimo kokoši, patke, kuniće. Međutim, trebali bi tu postaviti prvo jednu mrežu iznad, zato što u ovom području ima dosta škanjaca, a oni vole loviti male sisavce, pa onda da ne bi napravili više štete nego koristi. Tako da ovaj dio još moramo ograditi od ozgo, napraviti male nastambe koje će biti čvrste, da opet ne bi mogle lisice ući unutra. I onda ćemo i ovaj dio imati posebno ograđen i imati i mali komadić raja i za male životinje. Evo ovdje imamo gore jednu mladu obitelj. Nismo sigurni jesu li lastavice ili vrapci, jer u principu lastavice imaju gnjezda u blizini kuća i u štalama i tamo smo imali gnjezdo, ali ovdje smo vidjeli jednu lastavicu unutra, pa sad ne znamo, ali došla samo posjetiti ili je i nastanila ove sve unutra. Ovo nam je znači ostatak prostora skroz gore do šume. Cijeli dio nije za sad ograđen, pa nam je onda za sad ovo šetalište. Ali eto, imamo lijepe jutarnje i večernje šetnje. U miru i sa predivnim pogledom. A ovaj dio planiramo imati taj OPG i poljoprivredno zemljište, znači ekološko, nenasilno i bez korištenja ikakvih otrova, umjetnih gnojiva i ostalih stvari. Tako da povežemo i taj dio i da koristimo lokalno uzgojene namirnice, vlastite namirnice u ovim radionicama koje ćemo raditi i da povežemo cijelu priču zapravo sa našim aktivizmom i sa vlastitim uzgojem hrane. Evo ovdje dolje imamo jednu padinu i imamo jednu jako staru i predivnu vrbu. I ovaj dio ćemo, u ovom dijelu ćemo imati jedan dječji kutak. Na ovoj velikoj vrbi ćemo postaviti jednu kućicu na drvu i postavit ćemo i male ljuljačke od gume i od ostalih recikliranih materijala. A također tu dolje, budući da ima malo vode, napravit ćemo i ribnjake za kornjače i možda neke ribe, ovisno o tome ko će se ovdje nastaniti. Evo tu još gore na vrhu nastavak je šuma i tu nije neobično da vidite i divlje zečeve i srne i još neke divlje životinje. Međutim, nama zaista nije u interesu pripitomljavati nove vrste ni nove jedinke, jer životinjama je, vjerujem, u interesu da budu samostalne i da ne budu ovisne o ljudima. Dakle, što je životinja više u divljini, to je za nju bolje. Mi im ostavljamo i hranu i kad treba
pomognemo, ali nije nam u interesu naravno dovoditi nove vrste do nas, nego pustiti životinje da žive zapravo svojim interesima i da im omogućimo prirodan način života, tako da ova neka staništa obnavljamo, da imaju gdje biti i da je to jedna ekološka ravnoteža. Eto, za sve ostale novosti, fotografije i videa tu iz centra, pratite nas na našim stranicama i na YouTube-u i nadam se da ćemo vam biti od koristi, da ćete pročitati korisne neke informacije, saznati nešto novo i možda i promijeniti svoje zapravo viđenje životinja kad shvatite da možemo svi živjeti u međusobnom skladu i ljudi i životinje i priroda i da nema potrebe u današnje vrijeme zaista nikoga, nijednu vrstu iskorištavati na bilo koji način, jer možemo svi živjeti zajedno lijepo u miru. Je li tako, Bubi? Evo nas natrag na našem intervju sa Marijanom i Centra za životinje i prirodu KEI. Tako je, zaštitu pardon, ispričavam se. Gdje smo, evo, prošli smo KEI da vidite kako on izgleda. I što reći na kraju, malo nešto o budućnosti. Ajde, sad je ljeto blizu, no pretpostavljam da za neka druga ljeta će biti vjerojatno organizirane neke radionice. Biće radionice i neka vrsta ljetnih kampova, jer vidjeli ste sad koliko tu ima prostora. Znači, tu se mogu bez problema postaviti i šatori, ali ovdje će biti i jedna mala kućica za volontere gdje će moći i prespavati. Evo, sad nam se baš bila javila jedna škola zagrebačka koja je zainteresirana za volontiranje, tako da u 9. mjesecu sa tim početkom školske godine planiramo i takve radionice imati. Primarno, kažem, za te nastambe, za male životinje koje se mogu postavljati u gradu, jer onda ipak ta djeca imaju osjećaj tu smo napravili nešto korisno i znam da će to nešto i duže izdržati i dugoročno biti korisno. Jasno. I mogu svaki dan zapravo i pratiti napredak toga što su napravili i pomagati životinjama u svojoj okolini. Što se tiče same web stranice, da li, tu pretpostavljam, dobro, web stranica kao takva, kao i naši životi rastu zajedno s nama, pa pretpostavljam da će i tamo biti isto tako i razno raznih informacija ko ćete... Biće, naravno, pa kažem, mi smo i do sad sve preko web stranice i na YouTube-u, isto na YouTube-u Stop Specizmu, smo snimali te tutoriale kako napraviti i kućicu za ptice i ovo mini vanjsko sklonište za mace. Snimali smo i veganske kuharice, tutoriale kako pohati, peći bez jaja i takve stvari, kako napraviti mlijeka. Znači, što više tih informacija želimo da bude dostupno i da ljudi zapravo ne ovise o tome da moraju doći na radionicu jednom u 3 mjeseca, nego evo, snimka je, kad god vam odgovara, gledajte, šerajte, jer to nam je važno da je to dostupno uvijek ljudima. Mislim da je to preko interneta zapravo najdostupnije i najlakše pronaći. Tako da mogu ljudi zaista na našoj stranici naći sve najave kad ćemo imati neke ili projekcije filmova ili radionice ili ovdje volonterske aktivnosti, a isto tako na YouTube-u mogu pronaći te već stvari koje smo snimili i naravno snimamo i dalje. Evo, jučer sam snimala baš mrave u mravinjaku, predivne snimke. Imam i snimku zapravo pčele tu iza centra kako je zujala. Pa imamo tu neke ptice, lastavice nam dolaze i tako. Mislim, to su snimke koje u Zagrebu jednostavno ne možete imati. A to je nešto predivno, kad se probudite i ovdje vam u dvorištu pjeva jedno 5 vrsta ptica. Da, vjerujem. Pa mislim, čim otvorite vrata, možemo zapravo vidjeti razliku u zraku, a kamoli gdje je ostalo. Ne? Ali osjeti se i ta atmosfera. Apsolutno. To je ono što je nama bitno. Ništa, možemo eventualno pitati Bubu, imaš ti nešto za dodat? Ono živo, kao što možda vidite. Možda sam malo gladna. Pa dobro. Malo ćemo sada pogablati. Eto, ništa. Hvala ti lijepo, Marijana, na ovom prekrasnom intervju i lijepom ozračju, krasnom projektu i želimo ti od srca da uspijete svi skupa zajedno sa vašim dragim ljubimcima i uživajte. Eto, hvala vam. Hvala vama i dođite nam opet čim bude sređeno kroz par mjeseci. Naravno.